Opskrbne mreže na području Zagrebačke županije nastavlja se punom parom. Danas su počeli radovi u Svetom Ivanu Zelini, gdje će na vodovodnu mrežu biti priključeno oko 1500 kućanstava. I sve to u 75% iznosu na račun Europske unije. Izgradnja i rekonstrukcija zelinskih vodoopskrbnih cjevovoda dio je europskog projekta koji se provode na području cijele Zagrebačke županije. Radovi su vrijedni 52 milijuna kuna bez PDV-a, a samo 6% plaća grad Sveti Ivan Zelina. U današnje vrijeme struje i voda su osnovne ljudske potrebe i bez toga je teško zamisliti naš svakodnevni život i znam da ima dio ljudi koji se snalazi, ima svoje cisterne, skuplja kišnicu, vatrogasci voze vodu, ali evo ovo je prilika da sljedeće 3 godine taj problem kompletno riješimo i svima omogućimo priključak. Izgradit će se 61 km nove mreže, rekonstruirati 5 km postojeće, a nove će priključke dobiti 1450 kućanstava. Radovi bi trebali završiti u roku cirka oko 3,5 godine, a kako ćemo sukcesivno završavati pojedine dionice, tako će te dionice biti puštane u pogon i naravno omogućavat ćemo stanovništvu da se priključuje na sustav vodoopskrbe na ovome području. Cijeli projekt Zagreb-Istok očekujemo da će biti gotov također za negdje cirka 3,5 godine. Na ovaj će način čak 98% kućanstava dobiti priključak na vodovodnu mrežu, a gubici će se smanjiti sa sadašnjih 30% na samo 18%, što je manje od prosjeka EU-a koji iznosi 20%. Ono što želimo priuštiti našem stanovništvu, a to je zaista da svi danas u 21. stoljeću imaju zdravstveno ispravnu vodu za piće, da imaju sustave javne odvodnje i da ta voda bude priuštiva svim stanovnicima. Zbog nedostatnih izvora pitke vode dio se otkupljuje s varaždinskog područja, no i to će se uskoro promijeniti otvorenjem vodocrpilišta Kosnica. Kapacitet od 450 litara u sekundi bit će više nego dovoljan za potrebe stanovnika ovog područja.